Ludbreg je, kažu, grad čuda i legendi. Posljednja je zlatna kopljašica slanjskih olimpijskih igara u Riju, Sara Kolak, a prvo i naravno prije nje najpoznatije, krijeposna djeva Ludberga, o kojoj nam je sve, kao i o ostalim znamenitostima, s obzirom da je Sara na školovanju u Rijeci ispričao prvi čovjek grada. S gradonačelnikom Dubravkom Bilićem krećemo u šetnju od centra svijeta. Prema predanju s ovoga mjesta u pradavna vremena bijahu opisani krugovi zemaljski i na njihovim obodima smještene sve europske metropole, a na suprotnoj strani globusa Ludbregov antipod, južno-pacifički otočić Antipodes kao ostatak drevne Antipodravine. Nastao je kada je spomenuta Ludberga, koja je tu živjela u 12. stoljeću, otjerala nečastivog iz grada. Lokalitet, poznat nekoć kao starorimsko naselje Iovija, otada nosi ime te čuvene ludbreške ljepotice, zanimljive i po ikonografiji, vinskoj preši, kaležu i grožđu, kao prve vinarice iz kraja gdje je smješten i najviši kip Svetog Vinka na svijetu. Ludbreg pretendira i da postane Lurd na sjeveru Hrvatske, odnosno istoku Varaždinske županije, zbog mnoštva hodočasnika koji pohode svetište pred dragocjene krvi Kristove, među rijetkima priznatog od strane Katoličke crkve, bulom pape Leona X. Iz 1513. godine. Relikvija s krvi Kristovom u monstranci, koja se čudesno pojavila u kapelici Svetog križa baroknog dvorca Bačani za vrijeme služenja svete mise godine 1411. čuva se u župnoj crkvi Presvetog Trojstva. Vjerskom značaju možemo pridodati povijesni, znanstveni, stručni i umjetnički. U uhu nam naime svima zvone imena još nekih poznatih Ludbrežana, konstruktora hidroaviona Rudolfa Fizira, čija cvjetna replika sada krasi centra svijeta. Zatim autora popularnih Gruntovčana i Mejaša Mladena Kerstnera, kao i živućih opernih pjevača Barbare Otman i Tomislava Mužeka. Jedan od najpoznatijih političara hrvatske povijesti Stjepan Radić upravo je ovdje osvojio svoj prvi saborski mandat, a u suvremeno doba, nakon pogona Dukatija, Ludbreg će uskoro dobiti svoje tri mini hidrocentrale. Moderna tehnologija vidljiva je na svakom koraku, u turi jezgrom Ludbrega, gradića sa zanimljivom pričom iz prošlosti, perspektivnom budućnosti i uzbudljivom sadašnjosti. Oko 9000 žitelja, opuštenih jer grad bilježi nisku stopu nezaposlenosti od samo 300-tinjak ljudi, se seljem tako sada iščekuje završnicu Hrvatskog nogometnog kupa za mlađe uzraste. Naši ponajbolji pioniri, kadeti i juniori 19. svibnja na stadionu NK Podravina prikazat će nam svoju nogometnu vještinu koja ima perspektivu postati još jedno sportsko čudo u Ludbregu. Dobrodošli vi u naš mali prekrasni grad i mi se uvijek veselimo važnim sportskim događajima, na njih smo navikli i drago nam je da možemo ugostiti ovako važan događaj u našem gradu. Ja se nadam da ćemo imati priliku ugostiti puno navijača, s obzirom da i Dinamo, a i Hajduk imaju svoje fanove na našem području i evo, koristim ja ovu priliku da ne samo Ludbrežane, nego i ljude iz šire okolice našeg grada pozovem da dođu u Ludbreg i da evo, sudjeluju na aktivan, navijački, fair način u ovim utakmicama i da čestitaju naravno najboljima, a da navijaju za svoje.